U kategoriji razvoj i primjena nove proizvodne tehnologije koja predstavlja značajan doprinos održivom razvoju, najpovoljnije rješenje u proizvodnim postupcima u odnosu na okoliš, dodjeljuje se srebrna povelja tvrtki STP DOO iz Lučkog. Tvrtka STP nagrađena je za uvođenje napredne tehnologije za privremeno skladištenje biokomponente otpada na hrvatsko tržište. U 20 godina postojanja izradila je mnoge projekte zaštite okoliša i uspostavila sustave koji su bili potpuno nepoznanica, a bez kojih danas održivi razvoj ne bi bio moguć. Jedan od najvećih doprinosa ove tvrtke je uvođenje posude HDPE na hrvatsko tržište. To je posuda koja služi za privremeno skladištenje biootpada s antimikrobnim i antifungicidnim spojevima koji sprječavaju razvoj neugodnih mirisa i omogućavaju duže čuvanje otpada. Ova tehnološka novost sasvim će sigurno doprinijeti lakšem prihvaćanju sustava odvojenog prikupljanja otpada na mjestu nastanka. Njihov je slogan STP za zaštitu okoliša sve, za što ih posebno pohvaljujemo. Čestitamo! Hvala za prijeđenje Hrvatske tvrtke, gospodin Marko Pričić.